Djevojka je na filu klanjala, na filu klanjala, 27. večer Ramazana, 27. noći Ramazana. Na namazu mlada šućurala, mlada šućurala, dragi Bože, osvetna ti hvala, dragi Bože, na svemu ti hvala. Daj mi Bože sabur makfireta, sabur makfireta i ovoga i onoga svijeta, i ovoga i onoga svijeta. Daj mi Bože nam li suđenika, nam li suđenika, da mu budem i organ i prilika, da